Zaobiđite mravinjak, mravi. Mravi iz Viđačkog kluba Javor ponosno su se postrojili i na debati iznijeli svoje raznolike stavove kojima su se dotaknuli najranjivijih skupina našeg društva. Kao što su romske zajednice, kao što su socijalni slučajevi koji su neprihvaćeni baš zbog neimaštine, dotačemo se sa ljudima koji nisu imali uvjete za obrazovanje i kako utječe naše društvo na njihov daljnji razvitak. Osječki izviđački klub Javor dugi niz godina povodom 27. siječnja, Međunarodnog dana sjećanja na holokaust, organizira tjedan bogatstva različitosti. Mi izviđači smo najveća organizacija za djecu i mlade u cijelom svijetu. Ima nas preko 60 miliona, znači različitih nacija, različitih vjera, različitih razmišljanja, promišljanja, a svi djelujemo ka istom cilju, a to je da svijet bude bolji. Izviđači su tako najbolji primjer prihvaćanja i spajanja različitosti te dokaz onog vrijednog što iz toga proizlazi, poštovanje i prijateljstva. Ističu kako to rade cijele godine, no ovaj tjedan organizirali su posebne aktivnosti. Imamo 4 aktivnosti, sa mladima počinjemo od 15 do 30 godina, našim mravima. Onda zatim ćemo imati Zoom radionicu za učenike od 5. do 8. razreda. Zatim igraonicu za male od 1. do 4. razreda na temu jednakosti među ljudima i završavamo u petak sa noći filma gdje će početi taj dan sa ovaj večer sa filmovima koje su snimljene u konclogorima da se prisjetimo i da to više nikad u životu ne bude. Sudeći prema debati na kojoj su mlade snage iz Viđačkog kluba Javor pokazale koliko razumiju ono čemu ih stariji nastoje naučiti, ovaj tjedan bogatstva različitosti zasigurno će uroditi plodom. Naučili smo koje vrste različitih skupina postoji, i vjerskih, i po boji kože, i po nacionalnosti, kako su svi zapravo ljudi, jednostavno da smo svi jednaki i da se trebamo poštivati međusobno.